399 kuna do 31.12.2010. godine. Ustanova Cartello nudi veliki popust za školovanje na daljinu. Školovanje za zanimanja web kreator, prodavač putem interneta, CAD specijalist, specijalist uredskih aplikacija i ostalih koji su napisani ispod ovog filma. Na primjer, redovna cijena za zanimanje prodavač putem interneta je 1995 kuna. Cijena do 31.12. 399 kuna, uštedili ste 1596 kuna. Kako se upisati? Odaberite gumbe učenje, e-learning zanimanja, na primjer prodavač putem interneta ili web kreator. Naručujem. Još jednom naručujem. Ispunite ovaj obrazac. Ukoliko poklanjate nekom to zanimanje, kliknite na podaci primatelja, nisu istovjetni gornjim podacima i otvorit će se donji dio obrasca u kojeg ispunite podatke o učeniku. Nakon toga, dakle, opet klik na naručujem i evo predračuna koji će dospjeti u vaš e-mail sandučić ukoliko niste pogriješili napisati vašu e-mail adresu. Nakon vaše uplate poštom, internet bankarstvom na banci, obavijestite nas, pišite nam i ovdje sve informacije, a mi ćemo i na računu vidjeti da ste vi uplatili i školovanje može početi. Učenik će dobiti podatke e-mailom za ulaz u svoju e-učionicu. Tu će ga čekati predmeti koje ima učit, cjelokupna građa koju može učit kad god hoće i dolaziti u ovaj razred kad god hoće tijekom dana. Jedina je obveza u roku godine dana izaći na ispit. U knjižnici uzme cjelinu koju želi učiti, u razredu ga ta cjelina čeka. Tu su nastavne jedinice koje otvara, zadaci, testovi koje može po želji puta ponavljati i učiti. Škola ima i virtualni tehnološki park u koji učenici se logiraju. To je socijalna mreža naših učenika gdje pišete svoje projekte, sudjelujete u tim projektima. Postoji lista koji su učenici najviše sudjelovali. Projekat koji god želite rješavati, tu možete objaviti i kogo želi vam se pridružiti, može vam se pridružiti. Možete pitati prijatelje, poslati pitanje prijateljima, poslati pitanje svima. Ovo je prostor za stjecanje prakse. Također možete učitelja pratiti na Twitteru, Facebooku, a bit ćete obaviješteni o nastavi u virtualnom razredu s pločom. Nastava se memorira i možete je pogledati snimku nastave, možete pogledati kad budete, kad god želite, tako da niste opterećeni da li u to vrijeme možete prisustvovati izravno nastavi.